Jebonás, natragu infiz manoj bracelet. Nastavljamo gdje smo stali. Dječak je sada u sobi. Razgovarao je sa svojom majkom, koja mu i dalje ne dopušta da ode u slep. I sada je upotrijebio svoju narukvicu da zatvori vrata. Hej, što je s tobom? Tako zavalio si vrata. I zavraćamo unfair. Ti si nepoštena. Nepoštena? Pokušaj to reći mome šefu. Radim duple smjene. Čistim nered koji drugi radnici radu poput mene. A ti najpametnije dijete u školi odjednom odustaješ. To je previše, Jesper. Sa našim djedom koji je bolestan i sve. Znam da je ovo nešto što želiš. Ali ovo ljeto ćemo ostati ovdje, zajedno sa djedom. Gdje je svatko? Koje je vrijeme? Halo, ima li koga? To, kaže naš dječak Jesper. Odmaknuli smo pomoću ogrlice ove stolice. Što je ovo mjesto? Što je ovo? Brod sa uništenim jedrima. Nadam se da su u redu. Ha? Ogrlica. Osjećam je kao da je vruća. Što? To nisam ja učinio. Trebao bi vjerojatno ići unutra. Što se događa? Ne. I ogrlica ga je povukla.
O, zaboravio sam ugasiti alarm. Trebao sam zaspati. Ogrlica osjećam kao da je topla. Mora da sam se znojio ove noći. Tako sam umoran. Ova slika to je rođendanski dar od djeda. Volio sam to kad sam imao 10 godina, ali sada baš i ne. Je li tko doma? Mama ne voli da koristim njen radni kompjuter, ali pošto nemam svoj koji je umro, morat ću pisati zaporku, Jasper 03. Da vidimo koliko košta karta do slepa. Direktne rute, čini se da nije neka od glavnih destinacija. Mislim da ću naći nešto što će funkcionirati. Ima ih više, ali evo našao sam na jednu najjeftiniju. Click order ticket button. Nemam kreditnu karticu, šteta. Read news. Gluposti se događaju, kao da smo u tamnoj rupi, mračnoj rupi, kao da svi upadamo u mračnu rupu. Kada je bio zadnji put da sam pročitao nešto lijepo, nešto podizavajuće? Ne treba mi ovo. Turn off computer. Da bar imam čistača psuđa. To je mamin privatni prostor, ne moli da tamo ulazim. Moj otac i majka su bili par godina zajedno. To znam iz njenih priča koje mi je rekla i o par slika koje također ima. To je otac prije nego je umro kada sam bio rođen. Pitam se kakav je on bio čovjek. Mama uvijek postane tužna kada ju pitam o njemu. Djed je toliko postao stariji od kada je baka umrla. Mora da je vrlo volio. Idemo posjetiti djeda. Kuc, kuc. Otvoreno je. Dobro. Kako se osjećaš danas, staro, kaže djed.
ali vi kad vidim tebe, to mi donese osjećaj ugode. Podsjećaš me na dane koji su iza mene. Je li je Toril promijenila svoj um o tome da idemo na sjever? Nije, neće me da me pusti. Tvoja majka može biti vrlo okrutna nekada. Takva je u obitelji. A o Grlici, idemo ga pitati gdje je našao. Našao sam je pored mora, na jednom dijelu otoka. Pitat ćemo ga zašto je napustio slep. To je prebolno za mene, razgovarati. Izdao sam. U redu je, polako. Nisam mislio te uznemiriti. Zaista želim da ideš na sjever, Jesper. Nisam trebao uzeti ogrlicu, nisam trebao napustiti otok. Dao sam ti ovu čudnu magičnu stvar, ali to ne znači da ona pripada nama. Ali čija je? Želim da ti to doznaš. Imam snažan osjećaj da ona mora biti vraćena. Moraš to učiniti, Jesper. Uprosti što sam malo bolestan. Možemo li kasnije razgovarati? Naravno. Trebaš li nešto? Ne, ti si tako dobar dečko. Nemoj brinuti o meni. Opusti se i postani bolji, djede. Ali djed nikada nije išao na bolje. Kako je mama? Jesi u redu, mama? Samo se trudim da ovo cvijeće tu stoji. Trebali bi kupiti svijeću za grob. One solarne. Ne trebaš mijenjati bateriju na njima. U redu. To je odletjelo. Izgubio sam ga. Kišobran je otišao. Odletio je. Mama, gdje si? Gdje je otišla? Djed. Sačuvali su mjesto za njegovo ime kad je baka umrla. 5-8 godina bez nje, mora da je jako nedostajala. I nama isto. Nadam se da si našao svoj mir. I da si sa bakom sad. To je bilo to od današnje epizode. Hvala na gledanju. Pretplatite se, lajkajte i komentirajte. Šerajte. Hvala na gledanju i lijep pozdrav.